mjere će se donijeti na vrijeme, kao što su sve mjere koje smo u protekle tri godine donosili, bile i pravovremene i sveobuhvatne i primjerene izazovima, dovršit će se sredinom ožujka. Hoće li oni uključivati to da se nekima koji nisu surađivali s vladom ne daju subvencije? Naslovnica Jutarnjeg danas da će trgovački lanci koji nisu bili spremni surađivati na projektu bijelih lista ostati bez podrške. Razmišljate li o tom smjeru? Oni uopće ne znam o čemu govorite, tako da ja ne znam, znači da vjerojatno nisu vladi u tome. Pa da, pitam vas konkretno, jesu li oni koji nisu surađivali s vladom zaslužili? Ne znam, nemam pojma o tome. Ako može još jedno pitanje, bivša predsjednica gospođa Graba Kitarović danas pored vas, vi znate da je onda odmah pitanje je li to naznaka nekih zajedničkih akcija uoči super izborne 24. Gospođa Graba Kitarović, dakle bila predsjednica, bila jedna nekoliko državnika uskoga kruga koje su pokrenule inicijativu Primora, ona surađuje, koliko je poznata sa Klavnim Kaucima, uključeno događaja tu u tom svojstvu. Mi smo se više puta vidjeli s jednim drugim. Nema ovdje nikakvih drugih konotacija, osim ove današnje. To temu predsjedničkih izbora ne otvarate još? Ne, nismo ništa još otvarali. I samo još jedno pitanje, predsjednik Milanović je bio pozvan, pa nije došao ili... Nema pojma.